Dragi gledateljice, uvaženi gledatelji, lijep pozdrav na početku još jednog Sportikosa. U prvom dijelu večerašnje emisije govorit ćemo o nogometu, a drugi dio emisije ćemo posvetiti ženskoj košarci i oproštaju od aktivnog igranja jedne od ponajboljih osječkih košarkašica svih vremena, pa ćete vidjeti tu vrlo zanimljivu priču. Krenimo redom. Zakuhtava se završnica prve Hrvatske nogometne lige u kojoj su u gotovo mrtvoj utrci za naslov državnog prvaka i nogometaši Osijeka koji sustižu i pušu u vrat zagrebačkom Dinamu. U 29. kolu prve HNL Osječani su izborili vrlo vrijednu pobjedu na uvijek vrućem splitskom poljudu. Osječani su slavili pogotkom Argentinca Mjereza s 1:0. Dinamo je jučer pobjedio Istru kod kuće 1:0 pogotkom Petkovića iz 11 terca, pa je ostalo na vrhu ista razlika, 2 bodova prednosti za vodeći zagrebački Dinamo. Uoči ovog gostovanja u Splitu trener Nenad Bjelica je obilježio okruglih i vrlo značajnih 500 utakmica na klupama 8 klubova koje je do sada trenirao. Između ostalog, posljednjih 30 službenih susreta, 30 utakmica je odradio i na klupi svog matičnog osječkog nogometnog kluba. Pogledat ćete izjave i razmišljanja trenera Bjelice uoči ove utakmice u Splitu, općenito o tome što misli o svojim igračima, jer nakon remija u Koprivnici sa Slavim Belupom od 2:2 u susretu 28. kola počeli su neki pomalo i medijski bočni udari. Da li su Osječani spremni izdržati u ovoj utrci za naslov prvaka, da li će biti onako simbolično rečeno, figurativno, pukovnici ili pokojnici. Na to se referirao gospodin Bjelica, a potom pogledajte njegovu reakciju netom nakon te vrlo značajne splitske pobjede od 1:0 protiv Hajduka na Poljudu. Pa pogledajte. To ima jako veze sa mojim karakterom. To što sam bio u 8 klubova, ja sam onako tip koji nije baš tip, hvala vam na čestitkama prije svega, ali nisam baš tip koji živim od energije svoje i od svoje velike motivacije, i onda normalno da nakon određenog vremena ta motivacija i energija pada i onda možda i dođe do nekog rastanka na ovaj ili na onaj način sa određenim klubom. Tako da ne znam da li će biti 8, više, manje, ali to ima veze sa mnom. I mislim da je onako neki maksimum za jednog trenera 3 sezone u jednome klubu. Nekad to može biti 4, nekad može biti 2. Ja sam do sad najviše bio u Wolfsburgu 3 godine i onda sam osjetio onako već da sam dostigao plafon sa svojom ekipom i ovaj rastanak je bio dogovoran, bio sam transferiran u Austriju, Bečku, ali to je došlo spontano, onako samo od sebe, nisam ja to ništa tražio. Tako da, vidjet ćemo, najvažnije da me zdravlje posluži i da nastavim na isti način kao do sada. I jesam na vaše pitanje, zadovoljan sam sa tim što sam ostvario u karijeri, išao sam dosta teškim putem, prošao ono, stadione treće lige u Austriji, pa došao u toj istoj Austriji do igranja Lige prvaka, prihvaćao izazove u Italiji i Poljskoj, na kraju se vratio u Hrvatsku i evo, sad u drugom klubu već stoji 30 utakmica u Hrvatskoj. Kažem, nastavio sam s rezultatima koje sam postizao i prije nego što sam došao tu. Ja sam zadovoljan sa svojim igračima u svojoj momčadi, mislim da naši igrači su sjajni, jako sam, rekao sam to već nekoliko puta, jako sam sretan što ih treniram, jako sam zadovoljan sa svim onim što oni ostvaruju u ovih 7,5 mjeseci. Za mene će oni biti, kako god završila ova sezona, za mene će oni biti pukovnici i oni će sigurno do kraja dati svoj maksimum, i to je jedino što je za mene kao trenera važno. Zašto kažem da će biti za mene sigurno pukovnici? Zato što u ovom trenutku kao momčad
otkad sam ja tu, imamo najbolje rezultate u HNL-u. Imamo napadača sa 19 golova koji je prvi strelac prvenstva. Imamo igrača koji ima najviše asistencija, to je Pero Bočkaj. Imamo vratara koji ima najviše čistih mreža u HNL-u. Imamo zadnjeg veznog igrača koji ima najviše golova i asistencija od svih zadnjih veznih igrača u HNL-u. Statistički smo najbolja momčad u HNL-u. Tako da ti igrači ne mogu biti nikako pokojnici, oni mogu biti samo pukovnici i bit će za mene apsolutni pobjednici kako god ovo završilo. I stvarno sam sretan što im imam. Ako hoćete tražiti jednog pokojnika, mogu to biti ja pod navodnicima. Tako da oni su sjajni, sretan sam što ih imam, sretan sam što sam njihov trener. Ali evo, nabrojao sam 5-6 razloga zašto možete o nekom od njih i nešto i napisati. Mislim da su to vrijedne brojke. Mislim da oni zaslužuju puno više da izlaze u novinama nego njihov trener, tako da posvetite malo pažnje. Ovo je momčad koji igra povijesnu sezonu HNL-a. Povijesnu sezonu HNL-a. Pa evo, čitajte novine pa ćete vidjeti šta se piše o ovoj sezoni. Tako da ako treba biti neko pokojnik, nek ja budem pod navodnicima, navodno taj pokojnik. Ali izgleda kao... Znate, kad pobjeđujemo, onda je to sve ok, nemamo o čem pisati, a kad gubimo, onda dobijemo duplericu. Nekad gubimo, kad ne riješimo, onda dobijemo duplericu u novinama i ispada da uvijek gubi Bjelica bodove, a Bjelica nije NK Osijek. NK Osijek je jedna institucija koja postoji jako dugo godina i koja će poslije Bjelice postojati. Gubi i pobjeđuje NK Osijek. E to... što se o tim igračima koji ostvaruju povijesne rezultate i kako god završila ova sezona, to će biti povijesni rezultat za NK Osijek, što se o njima ne može napisati ama baš ništa, to čini upravo to da cijela javnost Hrvatska misli da ovdje samo postoji Nenad Bjelica. A nije Nenad Bjelica NK Osijek. NK Osijek je Ivušić, NK Osijek je Mjerez, NK Osijek je Ivo Smoje, NK Osijek je Ivica Kulešević, NK Osijek je i Vlado Čohar i drugi ljudi koji rade u klubu i svi igrači. A ovdje ispada samo da Nenad Bjelica daje izjave i ovdje ispada samo da Nenad Bjelica iskače iz paštete. Meni ne treba uopće publicitet. Imam ga previše ovako, a odbijam 80% intervjua koje mi se traže. Tako da, evo, tome poručujem. Postoji tu velika grupa ljudi koji marljivo radi, o njima niko da zbori jednu jedinu riječ, jer se nema o čem pisati. Pa sad sam nabrao o čem sve možete pisati. Ako to nije dovoljno, ovo što smo mi postigli da se piše o našim igračima, onda ne znam šta treba postići. Onda stvarno nemam riječi. Imali smo i prvo i drugo poluvrijeme dobrih šansi, na kraju jednu iskoristili, zasluženo pobjedili. I dominirali, i zaista odlučnošću, agresivnošću. Hajduk je se apsolutno morao namučiti da bi došao do 16-terca, a nije dolazio do šansi. No, dobro, ova ekipa ima, ja sam to rekao, veliki karakter, veliki moral, onu dozu bezobraštine koju trebaš imati igrajući nogomet i stvarno protivniku koji je dobar, koji je u odličnom nizu, zadnjih 5 utakmica, 4 pobjede, jedna nerješena. Znači, Hajduk je stabilan, dobar, tvrd, teško prima golove, to si danas pokazalo. I bez obzira na sve to, ostavili su ih na jednom šutu i na onako nekim jalovim napadima, tako da možemo biti jako zadovoljni i ovo je dobar stvarno podstrek za ono što dolazi. Čudnovat je način na koji Ramon Mjerez zabija golove. Za ovo što je danas napravio, mislim da mnogi napadači u HNL-u, a i ne samo u našoj ligi, to ne bi bila ni neka prava prigoda. Skok sa suparničkim stoperom koji je usput rečeno za glavu više od njega i onda kao i u Varaždinu, kao i protiv Lokomotive, lopta sjeda u mrežu. Nagradi ga jednostavno, jer radi stvarno naporno na svakom treningu, pa i tijekom tih 90-96 minuta. I jednostavno, nekad zabijete gol ramenom, nekad leđima, nekad tako neki odbijanac, ali on uvijek tamo gdje treba biti. Danas imao u prvom poluvremenu jednu bolju šansu, kad je bio sam pred Kalinićem, promašio, ali je bio uporan, čekao je svoju novu šansu i evo, na našu sreću zabio i zaslužena pobjeda naša. Možeš biti vrlo sretan i zadovoljan i nakon ovog derbija, prvoga od tri
u ovom nizu Hajduk, Dinamo Rijeka? Pa jako sam sretan prvenstveno zbog ove pobjede i evo neka ova naša pobjeda bude za rođendan našim navijačima, našoj kohorti. Ja sam uvjeren da ćemo i ova druga dva derbija i sve ono što nas očekuje u predstojećem periodu da ćemo biti uspješni i da ćemo svi skupa na kraju slaviti. Imali smo zanimljivu situaciju na ovoj aktivaciji, zadnjem treningu prije utakmice danas, dakle na dan derbija. Lončar je rekao da će teško moći, možda jedino uz nekakvu blokadu, ti nisi baš bio za takvu opciju, želeći sačuvati igrača za druge utakmice, uskoči umjesto njega Gutieri, ozlijedi se, srećom vidim s ramenom će biti sve u redu, uđe Karo, pa si i njega morao mijenjati i prisilno uvesti Lončara. Ma da, Lončar je htio pod svaku cijenu igrati, pod svim mogućim blokadama, međutim nisam baš veliki zagovornik toga, htjeli smo ga sačuvati za ono što prestoje, ali nije ovo zadnja utakmica koju imamo. Svi ovi dečki koji su ušli umjesto njega su odradili svoj posao vrhunski, na kraju Lončar tih 10-15 minuta, stvarno možemo biti zadovoljni kako je cijela momčad funkcionirali, ali evo, kažem, svi dečki su spremni pomoći momčad i to je najvažnije. Pozdrav gledaocima Osječke televizije. Gledajte nas, mi smo najvjerodostojniji. Gledajte Sportikos Osječke televizije. Ljudi, gledajte Sportikos Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Od srca. Pozdrav gledateljima Osječke televizije. Cijenjeni gledatelji Osječke televizije, evo poslušali ste i vidjeli trenera Osječkih bijeloplavih Nenada Bjelicu. Prvi u nizu od tri derbija je uspješno apsolviran što se tiče bijeloplavih. Slijedi već u srijedu navečer u Osječkom gradskom vrtu derbi cijelog prvenstva. Jedna možda od odlučujućih ili važnijih utakmica jer u gradski vrt stiže vodeći zagrebački Dinamo. Mi smo porazgovarali s jednom od najjačih, prvenstveno najjačih obrambenih karika bijeloplavih, a to je vratar Ivica Ivušić, jedan od rijetkih koji ima sve nastupe u HNL ove sezone, svih 29 utakmica po svih 90 i još nešto plus minuta, obzirom da su bijeloplavi upravo u treningu u terminu utakmice derbija u srijedu protiv Dinama. Ulovili smo Ivicu Ivušića odmah nakon prijepodnevnog treninga, pa pogledajte ovaj zanimljivi razgovor sa vrlo, vrlo uspješnim i sigurnim vratarom bijeloplavih. Cijenjeni gledatelji Osječke televizije, emisije Sportikos, evo nas na travnjaku Osječkog gradskog vrta. S nama je standardni vratar Osječkog nogometnog prvoligaša Ivica Ivušić. Ivice, lijep pozdrav, evo još su svježi dojmovi sa Splitskog Poljuda. Nikad nije lako igrati, pogotovo pobijediti i odnijeti sva tri boda iz Splita. Nastavlja se mrtva utrka, nikad zanimljivije prvenstvo, prve HNL, vodeći Dinamo dva boda više, jedan susjed manje, upravo susjed s Hajdukom i drugoplasirani Osijek dva boda manje, samo 7 kola prije kraja. Evo, dojmovi iz Splita. Pa da, kao što ste rekli, stvarno je neizvjesno. Cijela ekipa skupa sa stožerom je zapravo zaslužna za taj rezultat i da se sad 7 kola prije kraja borimo rame uz rame uz Dinamo i sigurno da svi vjerujemo da možemo do kraja biti što bolji. Ostalo još 21 bod u igri i borit ćemo se za svaki bod do kraja. A što se tiče utakmice u Splitu, možemo biti jako zadovoljni. Znamo koliko je dole teško svima igrati i ponosni smo što smo odigrali takvu utakmicu i praktički nismo dozvolili Hajduku ništa, nisu imali ni jedan udarac u okvir gola i mislim da to može samo velika ekipa.
velika ekipa s velikim pojedincima, upravo vodeći strelac i NK Osijeka i prve HNL Mjerez, 20. pogodak pobjednički na Poljudu. Vi ponovo prazne čiste mreže i to čak 17. puta u ovom prvenstvu. 29 kola odigrali ste svih 90 utakmica u svih 29 kola, čak 17 puta prazne mreže, iskrene čestitke. Pa hvala vam na tome. Mislim da samo ekipa može izbaciti pojedinca i evo i tako i kod nas stvarno Ramon, ne znam šta bi rekao za tog dečka, svaka mu čast, vraća mu se svaka sekunda i uložena u treningu i stvarno ide uvijek maksimalno i to mu se vrati i zabije stvarno ono što je praktički nemoguće i svaka mu čast na tome. I kao što sam rekao, kvalitetna ekipa izbacuje pojedinca i tako i ovdje kod nas, ali svi smo mi ko jedno i ne treba uopće gledati na individualnu kvalitetu, nego momčadsku i momčadski duh i treba to zadržati i nastaviti ovako dalje. Evo, kad smo isto već kod brojeva, u ovih 29 kola Osijek ima najčešću obranu s vama na čelu, samo 21 primljen pogodak, Dinamo je u jednom susretu manje primio 23, nekad je on bio superioran i svi tim statistikama, čvrstina obrane iz koje izlazi opasan napad. Pa da, stvarno lijep podatak i stvarno cijela ekipa skupa sa stručnim stožerom je zaslužna za taj rezultat i sretni smo i zadovoljni što je to tako. Evo, kratki presjek vaše karijere, iako već ste u najzrelijim godinama, 26. godina, kako je kretao vaš rođeni ste Riječanin? Da. Vrlo mladi, sa 16-17 godina ste otišli u Italiju. Sa 14 godina ste otišli u Inter. Da. Kakva su ta dječačka, pubertetska iskustva bila u velikom Interu iz Milana? Ne bi stvarno mijenjao ništa što mi se dešavalo do sad. Stvarno, sa 14 godina sam otišao u Italiju i tamo sam bio 6 godina i stvarno trenirao sam sa vrhunskim igračima i vrhunskim trenerima i sigurno da mi je to pomoglo da se izgradim prvo kao čovjek, drugo kao golman. Stvarno naučio sam jako puno toga tamo. Potom s 20 godina sam se vratio u naš HNL u Istru, tamo sam bio isto dvije sezone. Praktički tamo sam počeo braniti u HNL-u i nakratko sam otišao i u Grčku i nakon toga sam prihvatio poziv Osijeka i što se pokazalo vjerojatno najboljim potezom u mojoj karijeri do sad i stvarno sam presretan ovdje i mogu samo poželiti da klub nastavi ovako funkcionirati, da mi nastavimo sa ovakvim rezultatima i da ostanem što duže ovdje. Evo, sa 195 cm visine suvereno vladate svojim kaznenim prostorom. Imate li nekog vratarskog uzora kod kuće u Italiji, mislim kod kuće na HNL, ili eto, kog ste pokušali ne kopirati, nego nešto možda pokupiti u svom vratarskom repertuaru? Mislim da mi kao nacija imamo jako puno kvalitetnih golmana i od svakog se može uzeti po nešto i naučiti, od svakog se može nešto naučiti, a kao neki uzor sam uvijek gledao Samira Handanovića u koji je bio tamo u Interu dok sam ja bio i nekako sam njega gledao kao neki uzor i pokušao kopirati neke dobre stvari, ali evo, stvarno i ovdje imamo odlične trenere. Prvo sam radio sa Domagojem Malovanom koji je fantastičan golmanski trener i sad sa Silvije Čavlinom koji stvarno puno pomaže u svakoj situaciji iz igre i mogu reći da se odlično osjećam uz njega i eto. I u Osijeku su se savali redovito vrlo dobri vratari, vi se niste bojali konkurencije, došli ste spremno ovdje, prihvatili poziv Osijeka i čekali ste svoju priliku, dočekali i sad ne ispuštaju. Pa da, ja sam dolazio tu praktički kao treći vratar sam bio u to vrijeme kad sam došao. Bili su još tu Marko Malenica koji je bio neprikosnoven i Krševan Santini. Malo po malo uz rad, ja sam se nadao da će doći mojih 5 minuta i hvala Bogu tako je bilo i evo sad smo tu gdje smo.
Obrana kažu da počinje od napadača, tako je to u pravoj ekipi kao što Osijek izgleda i jest. Ispred vas obrana, kapetan Škorić, donedavno je bio Majstorović koji je otišao u Kinu i tu su još Lončar, Karo, Čeberko. Čvrsta obrana koja je primila samo 21 pogodak. Pa da, mislim šta reći o tim igračima. Naveli ste Miloš Škorića, on je legenda Osijeka, legenda hrvatskog nogometa. Puno je lakše biti na golu uz njega i uz igrače koje ste naveli, ali kao što ste rekli, obrana počinje od napada i ekipa igra stvarno fantastično fazu obrane, odgovorni su i ja mogu biti samo sretan što sam na golu takve ekipe. Bili ste u situaciji, vidjeli atmosferu u gradskom vrtu kada i navijači dođu, tim je veća šteta što zbog korone ne se igra bez gledatelja, sigurno bi bio još veći podstrek, huk s tribina, ali znate i osjetite atmosferu u gradu da su svi uz vas. Da, pa naravno da nam je svima žao što u ovakvoj jednoj sezoni nemamo još tu podršku izravno sa tribina, ali znamo da su naši navijači uz nas i osjetimo to i zahvalni smo im što su uz nas, iako ne mogu biti praktički tu sa nama fizički. Srijeda, veliki derbi, direktni okršaj. Tri boda su jednako važne iz svake utakmice, međutim ovo je bio posebni podstrek i motiv. Zadnji put ste u gradskom vrtu nadjačali Dinama ovdje 2-0. Što se može očekivati, što vi očekujete? Ima i ozređenih igrača, pogotovo ovih stopera, Karo, Guti, Lončar. Vidjet ćemo kako će se to sve do srijede naveče posložiti. Što očekivati u srijedu od 20 sati 30 minuta evo na ovom travnjaku protiv vodećeg Dinama? Kakva je atmosfera u slačionici? Atmosfera je fantastična, stvarno. Mislim da svi skupa uživamo u ovom što smo si omogućili da se borimo do kraja za naslov. I mislim da je važno samo da svi budemo svjesni toga kakav smo rezultat do sad napravili i šta još možemo napraviti, da uživamo u tome i da damo svoj maksimum, da damo sve od sebe i ja vjerujem da kao što svi vjerujemo da će onda rezultati doći na kraju. Hvala puno i sretno i vama i NK Osijeku. Hvala vam puno. Poštovani gledatelji, evo čuli ste i prvog vratara NK Osijeka Ivicu Ivušića. Kakve su njegove prognoze što se tiče prvenstveno ovog derbija koji se u srijedu igra u Osječkom gradskom vrtu i u ostatku sezone 7 kola prije kraja. I samo da podsjetim da je Ivušić još aktualni rekorder na vratima NK Osijeka sa 448 minuta u kontinuitetu u kojima nije primio pogodak u prvoj HNL. Ja bih za kraj ove nogometne priče samo zamolio kolege iz režije da pogledamo i trenutno stanje na tablici nakon 29. kola. Kao što je već rečeno, Dinamo je prvi sa 67 bodova, susretom manje. Osijek je drugi sa 2 boda manje, treća Gorica 49, četvrta Rijeka 48, peti Hajduk sa 43 boda, susjeto manje i tu se zahuktala i ova borba za treće mjesto na kraju. Šesti je Slaven Belupo sa 30 bodova, sedmi Šibenik sa 28, osmi Varaždin 25 bodova, deveta je Pulska Istra sa 24 boda i posljednja je Zagrebačka Lokomotiva sa 20 bodova. Evo, cijenjeni gledatelji, toliko što se tiče nogometa, a kao što sam najavio na početku večerašnje emisije, mi prelazimo na žensku košarku i ja sa zadovoljstvom pozdravljam u našem studiju Senu Matešić, djevojački Pavetić. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Evo, vikend za nama je bio i vaš oproštaj od duge, bogate košarkaške karijere u redovima Mursa Osijek, odnosno kakav vrijednosnice Mursa Osijek. Evo, damama nije uputno govoriti godine, ali evo, 35 godina je za vama. Koliko godina košarke,
u dvorani Jug ste se uoči susjeta sa Zagrebačkom Trešnjivkom oprostili od svojih suigračica, od ekipe, klubskog vodstva. Kako je bio osjećaj? Zasigurno su emocije još uvijek vruće. Bilo je emotivno, da. Malo su me iznenadili i stvarno hvala im svima na tome. Lijepo je. Evo, kratki podsjetnik. Kada ste se zaljubili u ovu lijepu magičnu igru među obručima? Mene 12 godina sam imala, bilo je ljeto i jedan susjed me odveo na trening. I ja sam rekla, ma ne, pa ne veze, visoka sam, ne mora znači da ću ja sad košarku igrat. Jeste probali? I odveo me na trening i to je bilo to. Da podsjetimo, koji su to bili prvi treneri koji su vas trenirali, naučili, eto, usadili temelje u tu dugu i bogatu karijeru? Dejan Krosovac Herman je bio trener tadašnji. On me trenirao dugi niz godina. U principu on me sve naučio što znam. Temelje košarkaške postavio. On je onda bio trener mlađih kategorija u Mursi. I biti s njim sam te neke prve, sve prvo naučila. Zbog visine ste dakako završili na centarskoj poziciji. Da, od početka. Kako ste se snašli? Tu su još bili treneri Draže Nikšić, je li tako? Tako, Draže Nikšić je bio trener prve ekipe i vrlo brzo sam počela igrati za prvu ekipu. Ne znam, mislim, nakon godinu dana, nakon što sam počela igrati košarku, sam već igrala za prvu ekipu. Evo, sa svega 15 godina, za vama je znači najmanje 2 desetljeća igranja, bogata inozemna karijera i bogata reprezentativna. Da li se sjećate debija u reprezentaciji košarkaškoj Hrvatske? Pa odmah sam počela, da. To je bila kadetska reprezentacija i tada je još bio sistem da je potrebno proći 2 kruga kvalifikacija za europsko prvenstvo. I bili smo s istim trenerima. Bila je to generacija 85. godište, ja sam 86. I tu smo 1-2 godine imali smo jako puno priprema. Sve školske praznike i više od toga. Nekad smo iz škole izostajali radi reprezentacije. I to je bio jedan divan ciklus, to je bila reprezentacija. Osvojili smo brončanu medalju na europskom prvenstvu. Između ostalog, u seniorskoj reprezentaciji, ovako kao rezultatski jedan od vrhunaca, su bile mediteranske igre 2009. godine u talijanskoj Pescari. Tako je. Također brončana medalja. Tako je. Kako je došlo do toga, evo, i kako je tekla po fazama vaša inozemna karijera? Sa koliko godina ste otišli, gdje i kako je tekao taj put? Odmah sa 18 godina sam otišla. Prvi klub mi je bio Šopron, euroligaški klub, veliki klub. Tamo sam bila godinu i pol dana. Slovačka? Češka? Ne, nakon toga sam išla u Francusku, u Burž. Dobro. Još jedan euroligaški klub. Onda sam išla u Nicu u Francuskoj. To je bila prva francuska liga. Sad moram i razmisliti. Onda sam išla u Španjolsku, u Madrid. To je isto euroligaš. Tako je. Onda u Saragosu, u Španjolskoj. Znači 2 godine za redom Španjolske. Onda sam igrala na Siciliji, Priolo klub. Tamo sam imala tu veću ozljedu, koljena. Onda sam se vratila ovdje, oporavila. Bila operacija. Uporavak, onda sam ostala u Hrvatskoj neko vrijeme. Igrala sam 1,5 godine za Gospić, pa 1 godinu za Novi Zagreb. To su bili euroligaši tada, hrvatski. Mislim da se od onda više euroliga. Još 1 godinu poslije da su igrali, od onda više nema u Hrvatskoj eurolige. I što vas je zateklo po vašem povratku u vaš i naš grad Osijek i u matični klub? Ja sam onda tako spontano sam nekako prestala igrati košarku, odlučila sam se da trebam upisati fakultet. Imala sam 28 godina. Odlučila sam upisati fakultet, završiti fakultet. Moram reći da mi se u tom trenutku to nekako i svidjelo. Malo, jer bila sam zaista 10 godina posvećena profesionalnu košarci. To mi je bio ono život i putovala sam i igrala sam dosta tih euroligaških sezona kad igrate po 2 utakmice tjedno konstantno. Igrate 8 mjeseci, srijeda, subota, srijeda, subota. To je dosta naporno. Gdje vam je bilo najljepše, najuspješnije, možda najzahtjevnije, najegzotičnije? Lako Španjolska, Italija, da, Francuska? Bilo je različito. Nigdje se nije tako reći sve poklopilo, ali negdje je bilo, recimo u Francuskoj, taj klub Burž izrazito profesionalan klub u kojem sam jako puno naučila.
klub u kojem je dvorana puna, ne znam koliko je tamo bilo, par tisuća gledatelja, ali svaku utakmicu, i Evroligašku i francusko prvenstvo. Jako profesionalan odnos, jako puno utakmica. Onda recimo kad sam ušla u Španjolsku, tamo je život recimo bio lijep. Oni su dosta onako mediteranski stil života. Velik grad, sportski grad sa puno sportskih ekipa. Tamo sam stvarno, svaki slobodan trenutak je bio nekako u obilasku. Recimo, to su recimo. I da se vratimo povratku u Osijek, kad i kako, evo, stara ekipa, zatekli ste dugogodišnju logističku organizacijsku ekipu na čelu sa, između ostalog, Stevanom Radovančevićem i ostalom ekipom koja već godinama, odnosno desetljećima, vuče, nosi MURS Osijek na svojim leđima gotovo pa doslovce. Tako je, mislim da su oni vodili i kad sam ja bila dijete isto. Mislim da je ista postavka kluba. Ja sam prvo došla u Osijek i studirala i nisam neko vrijeme ništa igrala. I, ko vas je nagovorio? Po stvari, gospodin Kerže imao predstavljanje jedne knjige povijest košarke u Osijeku i pozvao me, došla sam. A to je bilo netom nakon što sam rodila, mislim, 4 mjeseca nakon što sam rodila. Uvaženi kolega Dragutin Kerže, da. Nakon što sam rodila i onda me tu vidjela ekipa iz kluba i ja, ajde, dođi malo u dvoranu i to. I kao, ajde, imam bebu, došla ja malo s bebom da vidim i ne znam, svidjelo mi se, ja se zaigram i tako. Kao druga liga i to mi je bilo skroz jednostavno odigrati par utakmica i ušli smo u prvu ligu i... Pomogli ste ovim mladim curama vratiti se eto, u elitni razred. Da spomenemo ovdje i Zvonka Milasa, dugogodišnjeg sportskog direktora i člana uprave koji također uz gospodina Radovančevića vuče ovaj klub. Što se zatekli u Stočanici? Može li se uopće komparirati? Vrlo je teško ovako neki, uključivati neki vremenski stroj pa uspoređivati kako je to bilo prije 15 godina ili sada, ali sigurno ste, ne sigurno, nego jako ste dobro došli pod obručima. Jer teško je naći u ženskoj domaćoj košarci visoko kvalitetnog iskusnog prekaljenog centra kao što ste vi. Pa i hrvatska ženska košarka i tako i Osječka su na manjem nivou nego kad sam ja bila dijete i ovdje igrala na puno nižem nivou. Što mislite da je tome razlog ili neki splet okolnosti ili više razloga? Da li se manje djevojaka? Vjerovatno je i rad sa mladima i ni nedostatak te uključenosti u te Evropske lige. Prije jedno vrijeme je bila regionalna liga, Eurocup, čak par godina je bilo barem jedan hrvatski klub u Euroligi. Sad mislim da već par godina za redom nema ništa. Tako da je nivo definitivno pao. Evo, oprostili ste se, vidjeli smo protiv Trešnjevke, su vas ispratili. Ostalo je još jedno 10. kolo, posljednje play-offa do igravanja u prvoj ženskoj košarkaškoj ligi u Puli, ali vi ste evo odigrali svoje, završili obiteljski život. Nasljednica, vaša čerka, kako se zove, koliko ima godina, može li se očekivati, bar u dogledno vrijeme? Da, imam čerkicu 2 godine, to je još prerano za bilo šta. Igra se, voli se igrati s loptom. Znači, treba još pričekati 10 godina da bi krenila maminim stopama. Pa neko ona izabere šta želi. Pratite li zbivanja u hrvatskoj ženskoj košarci općenito? Pa evo, pratim sad reprezentaciju. Naš trener je trener reprezentacije, pa ih popratim kad igraju. Dobro, trener je sada Goran Gunjević već posljednjih nekoliko godina, odnosno također duži niz godina je već u stručnim stožerima i stalno. Što je ostalo, evo da ponovim još jednom iza vas, što može Mursa Osijek očekivati u sljedećoj sezoni? Sigurno nekako treba ponovo nešto iskemijati, naći, popuniti se u centarskim pozicijama. Pa evo sad nakon ovih godina dana prve lige može se vidjeti na par igračica pomak. Jer definitivno treba im dati puno kvalitetnih utakmica. To je ono što klub može omogućiti. Sad, s obzirom da smo i sljedeće godine u prvoj ligi, to je dobar početak. Dobar početak za te mlade djevojke, ali jednostavno ako nemate dovoljan broj redovno, kontinuirano kvalitetnih utakmica, onda one nemaju gdje vidjeti, nemaju gdje osjetiti igru, ne mogu. Malo je teško u vrijeme korone, sad treba uz to još osigurati prijateljske utakmice i sve nismo bili u mogućnosti igrati. Stvarno igramo s dečkima i koliko uspijemo. Jer ne smije se ići na put, ne smije se... kontaktirati, da. Igrati utakmice. Pa da, to je nezgodno za sport, ova situacija je nezgodna za sport, da. Evo i kao mlada majka, kako općenito precjenjujete taj jedan ne samo košarkaški, nego općenito sportski problem, možemo reći neki sociološki društveni problem, da se općenito mladi
sve rijeđe okreću u sportu kao možda najljepšem hobiju, ne mora biti profesionalni izazov neki, ali sve više laptopi, mobiteli, jako je teško čini se otrgnuti mlade od tih nekih sve dugih izazova, a okrenuti sportu bilo kakvom nekom bazičnom, individualnom ili kolektivnom. Što mislite, kakva je situacija u tim nekim drugim zemljama u kojima ste vi bili i uspješno igrali profesionalno? Ja sam optimistična, djeca se vole igrati. Treba im dati, sport je igra, pogotovo košarka i sportovi koji su igre. Djeca se vole igrati, treba im omogućiti. Malo je, pritisak je medija, tehnologije i svega, ali mislim da se djeca vole igrati. Da to u predškolskom dobu nije problem, onda kad dođu u školu, to mislim da se onda to smanjuje. Mislim da se onda to smanjuje i da tu trebamo mi kao društvo osigurati veće mogućnosti za njih, veće mogućnosti sporta. Da im to bude pristupačnije, da to bude popularnije. Recimo, ja kad sam bila vani, mi smo uvijek kao klub odlazili, imali smo obvezu. Jednom tjedno smo bili negdje u nekakvoj školi. Netko je došao kod nas gledat trening. Komunikacija jednostavno sa publikom, sa... Nije sve u novcu, nego i u aktivnostima i u motivaciji i radu s mladima. Da, tako je. Oni recimo u Francuskoj jako puno rade na tome. Ja sam se iznenadila. Ja sam tamo došla, oni su mene... Mislim, nisam pričala sam engleski dobro, a francuski nisam znala. Učila sam svaki dan po riječ dvije. Oni su mene odmah tamo odveli. Išli smo u školu, baš se sjećam u srednju školu maturantima. I sad kako sezona počinje na jesen, kad i njima počinje škola, onda su oni mene i bila jedna djevojka iz Latvije, isto mlada. Evo, djevojke su došle ovdje, one su samo godinu dvije starije od vas. Pričaju engleski, možete popričati s njima, da vidite kako bi vi mogli ako ste uspješni u sportu. Baš onako, to mi je bio šok. Koliko rade na tome. Pozitivan šok, što ne bi bilo loše i kod nas. Eto, sve kreće zapravo od škola. Osijek je grad mladih, grad sporta, ali malo višlje ili visoke djevojke je logično da ako završe u sportu budu ili u odbojci ili u košarci. Evo, vi ste sad počeli ste i raditi u struci. Majka ste dvogodišnje djevojčice. Teško je sad uskladiti sve, ali da li na tom tragu razmišljate o tom nekom pedagoškom, trenerskom poslu da se vi danas, sutra uključite u svoj matični klub, da vi imate bogato iskustvo, znanje, da malo po malo prenosite na djecu. Ako bude prilike, voljela bi. Dobro, u Mursi Osijek je zdrava ta neka obiteljska atmosfera od uvijek bila. Sigurno je i poticajna za takvu vrstu rada. Tako je, trebamo samo više djevojčice da dođu trenirati. Dobro, kako gledate općenito, veliki uspjeh što je Mursa Osijek, brzo pomogli ste i vi vratiti se u ovaj elitni košarkaški razred, ali dva kola prije kraja, čak i ranije, osigurati ostanak u elitnom razredu. Mursa Osijek je dugo godina i desetljeća plesala na tom rubu, ili borba za ostanak u prvoj ligi, ili borba u drugoj ligi za ulazak. Sad se nadamo da će se uhvatiti taj neki prvoligaški kontinuitet u elitnom košarkaškom razredu. Evo, nadam se sad. Duga je opet pauza bez utakmice. Imamo još jednu utakmicu i onda opet do 9. mjeseca nema utakmice. Tako da nadam se da će tu biti, da ćemo imati kvalitetno ljeto s kvalitetnim trenizima i da će se moći organizirati nekakve prijateljske utakmice s obzirom na ovu situaciju. Kako ste se snalazili već više od godinu dana ove korona krize sa treniranjima, s svlačionicama? Kad je ljepše vrijeme, možete i vani provoditi treninge? To je bilo nekih perioda kad je bila totalna zabrana, tako da doslovno ništa nismo mogli, onda je bilo ljeto vani. Uvijek sam se to nekako ustabililo da smo smjeli, s obzirom da smo prva liga, smjeli smo ići u dvoranu, ali u dvoranu i kući nema publike. Da. Kako ste se osjećali u svlačionici sa djevojkama koje su doslovce duplo mlađe od vas, čak možda i više, onako mogli ste im doslovce biti i mama. Kako je funkcionirala ta ženska košarkaška zajednica? Ne znam, prirodno, normalno. Ne znam, ja sam se sjetila sebe kad sam ja imala 19 godina, pa sam ja igrala s nekim od 35 u ekipi. To je
Ja tako kad sam bila mlada, uvijek sam bila najmlađa u tim ekipama. Recimo taj neki period do svoje 24. 5. uvijek sam bila najmlađa u ekipi. Gdje god sam došla, tako da... I uvijek je bilo igračica preko 30, tako da mi to normalno. Da. Kako je općenito prolazila ta priča? Vi ste se nametali uvijek, pozivi su stizali ili ste to kad ste išli ili Mađarska, Češka, Italija? Pa da, stizali su pozivi i išla sam. Dobro, eto sad možda evo kraj neki rezime igra pod obručima. Što vam je bilo najjače, skok, ulaz, kako se znala kretati statistika u tim najjačim, možemo reći, evropskim košarkaškim ligama, kao što su Španjolska, Francuska, Talijanska. Koliko ste imali prosjek? Koševi skokovi, tako je. Minutaža? Pa zavisi o minutaži. U biti kad sam igrala u tim najozbiljnijim ekipama gdje se igra Euroliga, nisam igrala 40 minuta, naravno. Tamo sam imala minutažu 15 do 25 minuta, oko 20 minuta, jer je to jako visok tempo. Kako općenito, evo, da za kraj razgovora pratite evo, domaću ligu, domaću reprezentaciju, kakva je razina kvaliteta, evo, nešto se u zadnje vrijeme i trgnulo reprezentacija, ipak nešto, kako gledate u tim evropskim okvirima kako stoji ženska hrvatska košarka? Pa dobro, bile su kvalifikacije, djevojke su se kvalificirale na Europsko prvenstvo. Ovo ljeto vidjet ćemo kakav će rezultat ostvariti. Bitno je otići. Dobro, pratite li mušku košarku? Ne pratim toliko, ne gledam toliko. Imam malo dijete pa ne gledam toliko televizije. Tako ne, da. Ne stignete. Dobro, kog biste izdvojili možda od nekih najdražih? Da li susrećete neke svoje suigračice, sugrađanke? Eto, kao što je to bila jedna od promocija takvih šarkaških, da li se susrećete, da li ćete nastaviti pratiti utakmice na Jugu 2? Da, nastavit ću. Po biti, neke od mojih najboljih prijateljica su iz tih košarkaških dana. One su naravno prestale košarku trenirati već čim su nekim studentskim danima su prestale, ali to su mi prijatelji za život. Recimo, koju sam upoznala kad sam ja bila između 12. i 18. godine, ta neka srednja škola i to. Te sturem s kojima sam odmah onda igrala su mi prijateljice dan danas. Imate li nekih inozemnih prijateljstava, druženja koje su ostavile traga? Imam. Nekoliko prijateljica s kojima se čujem redovno. Što je još ostalo osim uspomena, znanje jezika, kako se služite španjolskim, francuskim, talijanskim? Služila sam se jako dobro dok sam se služila, dok sam komunicirala, sad malo nemam priliku. Pa onda. Ali naučila sam kad sam bila tamo, to baš sam htjela iskoristiti. Evo ništa za kraj večerašnjeg druženja, još jednom evo, bit će vremena za sumiranje uspomena vaših. Sad je u prvom planu, u fokusu je majčinstvo, ali hvala puno evo na svemu što ste doprinijeli osječkoj košarci, općenito osječkom sportu. Ostanite i dalje kad budete, koliko budete mogli pomoći nekim svojim nasljednicama budućim. I puno vam hvala na gostovanju u večerašnjoj emisiji. Hvala. Evo, cijenjeni gledatelji, bilo je to sve u večerašnjem Sportikosu. Zahvaljujem za vašu pozornost i zakazujem novi sportski susret. Budite s nama i sljedeći tjedan u isto vrijeme na istom sportskom terenu u novom Sportikosu. Do tada, doviđenja i ostanite svakako uz program Osječke televizije.